se desilo nešto lijepo i veselo u vašem životu, pa ste radosni, dobro raspoloženi. Kako god se osjećate, pronađite uzrok toga. I upitajte se da li postoji neka briga koja vas je opterećivala prošle sedmice, i sa druge strane, da li postoji neki veseo, lijep događaj koji vam se desio, ili nešto zbog čega se osjećate posebno sretnom, sretnim, radosnim, radosnom. Ili ste se tako osjećali neki dan ili neki trenutak, nije bitno vremensko trajanje, prošle sedmice. Da li ima neki dio tijela gdje posebno osjećate ta vaša osjećanja, bilo da su pozitivna, odnosno da su vesela i slično, ili da su to neki osjećaji tuge, možda bespomoćnosti, anksioznosti, straha, neizvjesnosti? Da li kada pomislite na taj osjećaj, na uzroke koji su doveli do njega, osjećate možda neki pritisak ili neku nelagodu u nekom dijelu tijela, ili osjećate kao da se taj osjećaj skuplja negdje, da se nakuplja ta neka energija? Zamislite sada, ukoliko se radi o nečemu što vam je uzrokovalo tugu, bol, strah, možda bijes, ljutnju. Zamislite kako bi bilo da to što se desilo da dobije pozitivne ishode, da se dalje u budućnosti odvija tako da iz toga proistekne nešto dobro, lijepo za vas i za druge. Dakle, ako ste, na primjer, odbijeni na nekom intervjuu za neki posao, zamislite kako pronalazite još bolji posao, kako prolazite testove, kako prolazite intervju i kako ste primljeni na super posao koji vam odgovara, gdje vlada dobra međuljudska atmosfera, gdje dobro zarađujete, gdje radosni, srećni idete i radite taj posao. Ili možda, ukoliko se je desila neka svađa ili možda raskid, razvod ili bilo kakva svađa ili konflikt sa ljudima do kojih vam je stalo, ili možda sa kolegama na poslu i tako dalje. Zamislite kako se to odvija drugačije, kako dolazi do razgovora gdje pronalazite rješenje i gdje dalje nastavljate vašu vezu ili vaš odnos, ili sa druge strane kako raskidate taj odnos ili taj brak koji ne valja, i kako pronalazite za sebe osobu koja vam odgovara, sa kojom stupate u novu vezu, u novi brak u kojem ste srećni, zadovoljni i tako dalje. Ili ukoliko ste imali zdravstvene probleme, zamislite kako idete kod ljekara, kako možda pijete terapiju ili primjenjujete neke alternativne metode poput fitoterapije, i kako se vaše stanje poboljšava, kako se liječi ta vaša bolest, infekcija ili bilo šta da imate. Znači, zamislite sve da se dešava sa dobrim ishodom na kraju.
zamislite sada i stvari koje su vam činile radost, zbog kojih ste se osjećali srećno, zadovoljno, inspirisano i tako dalje, kako se te dobre stvari utrostručuju i ustostručuju. Naprimjer, ako ste prošle sedmice zaradili neku svotu novca koja je veća, koja vas je obradovala, ili možda novac iznenada došao do vas, zamislite sada kako dobijete još 3 puta ili još 100 puta toliko. Ako ste srećni u vašoj vezi, u vašem braku, u vašoj porodici, ako ste imali neki događaj koji vas je usrećio, zamislite da se to sada utrostruči, ustostruči, da još toliko puta imate bolji odnos, da još toliko puta ljepši događaji vas čekaju i tako dalje. Ako ste se uspješno izliječili od neke bolesti, infekcije i slično, zamislite kako je i dalje vaše tijelo zdravo, kako je sada vaše tijelo još 100 puta bolje nego tada. I u bilo čemu drugom da se radi, znači zamislite kako je sve to još 100 puta bolje, ljepše i slično. Ako ste, ne znam, kupili knjigu koja vas je oduševila, zamislite kako ćete, odnosno pročitali, nije bitno da li ste kupili, dobili ili pozajmili iz biblioteke, zamislite kako ćete sljedeće nedelje još 100 puta bolju knjigu da pročitate. Ako ste upoznali neku osobu koja vas je oduševila, zamislite kako ćete još 100 puta bolju osobu da upoznate, ili kako će ta osoba da vas još 100 puta više oduševi i slično. Dakle, sve što vam je nešto bilo, da li dobro ili loše, što je dovelo do toga da se osjećate srećno ili možda tužno, zamislite da se sve dalje odvija tako da je to sve 100 puta bolje, 100 puta ljepše, da ste vi 100 puta srećni, 100 puta zadovoljni. Kako bi to izgledalo? Zamislite to i osjetite to svuda u vašem tijelu, pogotovo u tim dijelovima u kojima ste osjećali nelagodu zbog nekog bola, tuge, straha i tako dalje. Sada razmislite šta očekujete u ovoj sedmici koja je ispred nas. Da li nešto od ovoga što ste zamislili želite i očekujete u ovoj sedmici? Da li možda nešto drugo? Ali što god da očekujete, zamislite kako je to još 100 puta bolje nego što vi očekujete. Zamislite najbolji mogući scenarijo, pa još 100 puta toliko bolji. Kako bi to izgledalo?